pravilima do 75 kg. U plavome kutu iz Trojan Gym Pule, trener Zel Galešić, prvak Hrvatske u full kontaktu i jedan od najvećih potencijala i talenata u Hrvatskoj. Pozdravimo Teo Mikalić! We said that last time, I was kind of joking, right? But now... Senegala, inače živi u Italiji, klub se zove Audis iz Trsta, Slime Mamadu! Poveži! Kraj prve ruke.